Gospić, središte Like, imao je prije rata 10.000 stanovnika. Ovamo se iz okolnih sela dolazilo na posao, u kupovinu, na školovanje. S jeseni godine 1991. na ovaj grad je palo nebrojeno granata i mina, na tisuće zrna streljiva svih vrsta. Grad je bio branjen kako bi u tim kritičnim tjednima i bio obranjen, a fronta odbačena na 15 km od grada. Zavladao je kakav takav mir, no nanijete štete čine Gospić jednim od ratom najuništenijih hrvatskih gradova. Borbe su vođene u cijeloj regiji, ali ipak 30 km od razorenog grada, također u Gospićkoj općini, postoji kraj u kojem nije bilo ratnih sukoba, kraj koji čine hrvatska i srpska sela, kraj koji se zove Kosinjska dolina. Kosinj je poznat po prvoj tiskanoj knjizi na slavenskom jugu. U 15. stoljeću pod pokroviteljstvom Anža Frankopana ovdje je tiskan glagoljski misal. Danas, unatoč emigracijskom karakteru ovog područja, ipak svi ne gube vjeru u život ovdje. Većina ljudi ovog kraja živi od poljoprivrede, a kad ne prebogata zemlja kad podbaci, preostaju šume od čijeg se iskorištavanja izdržava mnogo obitelji. Svakodnevnih je poslova oko kuće i u dvorištu mnogo, i oni se ne zanemaruju. Stari ljudi održavaju tradicionalne zanate i običaje iz nekadašnjeg načina života. U dolini živi oko 3000 ljudi razmještenih u 10-ak sela. Najveća hrvatska sela su Donji i Gornji Kosinj, a najbrojnije srpsko selo je Lipovo polje. Ovdje rata nema, mada je zbog blizine fronte kod svih strah prisutan. On se pojačava s dolaskom noći, a okolne crnogorične šume plaše svojom tajnovitošću. Mnogim je obiteljima netko odsutan ili zbog rata ili zbog posla, pa je ovdje pošta, s kojom zbog ratne situacije ponekad ima problema, željno očekivana. Strepi se zbog prekida telefonskih veza, nestrpljivo se čekaju vijesti od bližnjih i s nadom se šalju pisma u daleki svijet. Kako to da se ovdje ne ratuje? Pa mi smo ovdje imali dogovor, imali su Srbi i Hrvati, tu su imali dogovor tako da niko nikoga ne dira. Naši su isto rekli, veli, vi ne dirajte u nas, mi nećemo u vas i tako je to prolazi. I tako su pristali jedni i drugi i tako da to dosta sve traje. Bojim se, rata se najviše bojim, jel? Mislim, rat jest, ali ovdje kod nas nije. Pa bojim se, eto da gubitaka, recimo, familije, sela. Ne volim da se gine ni na jednoj ni drugoj strani, to je najgore. U pucalu se nije bilo za živjeti. Mislili smo da će proći četnici kod nas. Poklali bi. Pa znate da su po Slavoniji uništili sve. Smije li se to reći kod vas? Kako se ne bi smjelo? Samo recite. Ne znam. Ne znam čije struje. Ko? Recite, di ste bili kad je pucalo? U kući. I bježali po glavici i tako. Straža je bila. Bila je straža? Aha. Bore se dobro ovi takozvani su garda.
Jako dobro se bore i odvijaju. Samo puno piju, bit će vraga. Pa bojimo se da će rat i ovdje doći, da će morat bježati u izbjeglice. Svi se boje, djeca pogotovo, strahuju. Aviona i svašta. Ja sam dobar sa svakim, i Srbima i Hrvatima, ali ipak ima straha, dosta. Ko ovdje zapravo najviše stvara probleme ovdje između ljudi? Pa kod nas najviše što su dali, koji normalno i ko nije oružje. I Srbima i Hrvatima. I sad ti ne znaš šta će napraviti, ima više pijanije nek treznije. Oni su željni pucat, puca uzra, puca po kućama, gdje stigne puca. Ovdje nije bilo nikada svađe, nego sa strane dođe svađa među nas. Mi smo braća pred Bogom, svi koji god smo živi. I tu ne damo svađe, ne damo mražnje, ne damo ništa, zato je Kosinj miran i ostaje miran ako ga mi pravimo mirnoga. Da li vi smatrate Hrvatsku kao zapravo svoju zemlju gdje ćete živjeti dalje? Pa ja je smatram, to je naša domovina, nek nam se omoguće prava i nikada nije bilo problema sa Srbima u Hrvatskoj, samo mu pusti neku mogućnost da živi. Kakav je kontakt između Srba i Hrvata uopće na nekim mjestima, po autobusima, u pošti, gostionama, trgovinama? Pa politički, politizira se, kaže se jedan drugome sve što se misli, nema nikakvih problema. Mi probamo upućivati kroz malu šalu na Hrvatsku državu. Bilo je i smiješna situacija, od same šahovnica, nenošenja šahovnice, sad jedan tako govorim, nose puni džep šahovnica, što se oni smiju i prihvaćaju i hrvatski novac, prihvaćaju sve to. Dolaze k nama u trgovinu, oni su vrlo loše opskrbljeni u Lipovom polju. Ovdje postoje dvije privatne trgovine koje su prilično opskrbljene i oni dolaze, mi se miješamo u autobusu, djeca nam idu sada, počela su u školu i tako. Nema skoro nikakvih problema. Kosinjani vezani poslovima za Gospić, prolazeći na tom putu kroz Oblišnji, Perušić i Stari Lički Osijek, često susreću vojne kolone, tenkove, vozila hitne pomoći, cijeli splet ratne tehnike i naoružanja. U blizini je prva linija fronta. Iako je u Kosinju mirno, ovi prizori kod njih izazivaju nelagodu, strah od rata i svih njegovih posljedica. Strah je bio poticaj srpskom stanovništvu Kosinjskog kraja da pozovu članove misije Evropske zajednice. Oni već treći put dolaze u Kosinj kako bi pokušali riješiti problem iseljavanja dijela Srba iz ovog kraja. 56 ljudi srpske nacionalnosti zahtijevalo je od misije Evropske zajednice da im pomognu u odlasku u Bosnu i Hercegovinu ili u Srbiju. Razloge koje su navodili za iseljavanje jesu nezaposlenost i otežan kontakt s djecom i bliskim rođacima koji su otišli u druge krajeve. Samo ću onda njih. Samo ću njih. Dobro, nije možda. Našoj ekipi organizatori sastanka nisu dopustili snimanje.
Na prvom sastanku sa članovima misije Evropske zajednice, 56 ljudi je izrazilo želju za iseljenjem, a nakon posljednjeg susreta taj se broj smanjio na 6. Tome su doprinijeli i promatrači Evropske zajednice koji su ublažili bojazan kod dijela Srba. Popričali smo s nekim sudionicima sastanka. Kako sad živite? Cijene, plaće, kako sad izlazite na kraj sa svim tim? Čujte, cijene u ovome ratu su šverc, ništa više, jer to je preprodavanje od trgovine do trgovine. Ljudi nemaju posla. Ovdje mahom svi su ljudi mladi ostali bez posla. Radne knjižice imaju u kućama, tako da nemaju šta tražiti ovdje od života. Što se desilo to u 9. mjesecu, odnosno prije kad ste vi dobili otkaz? Zbog čega se to desilo? Pa kako znate, oko 1.9. je počeo rat. Ratno stanje. Ja sam radio u šumi. Šumari Peruć sam radio kao lugar, čuvar šume. U to vrijeme niko nije radio, pa nisam ni ja. Nas više tako nismo radili. Jednostavno dobili smo rješenje, otkaz. Zašto? Najvjerovatnije navedeno je 5 dana dolaska na posao. Jeste pokušali nešto objasniti direktoru ili nekim nadređenim svojima o čemu se radilo, zašto niste dolazili na posao? Ne, nismo nikom jer niko nas nije ni pitao ništa. Nismo s nikim imali kontakta. Jednostavno su nam poslali rješenje i tako. Ma oni nisu dobili otkaze tako. Kako se je počelo pucati, tako nisu dolazili u Peruši na posao. Jednostavno je odjavilo. Pa što ste vi ovdje sad očekivali do Europske zajednice kad je došla? Pa čekam da ikako ako može se da se pređe preko da im tražiti posla. Smatrate da baš nikako ne možete ovdje posao dobiti? Nikako. Jeste pokušavali? Nisam ni pokušavao, ni smijem ići da pokušam. Kad ste bili zadnji put u Gospiću? Pa, mogu reći unazad u 8. mjesecu prošle godine. Zašto međuvremeno niste išli? Postoji strah, jer ne bojim se ja poznati ljudi, Hrvata na primjer, bojim se nekog sa strane. Meni je ime Dušan. Ko si, što si iz Mlakvez? Ode ti pa dok se izvučeš nemate. Dok ja dokažem da sam kriv, da sam prav. Tako. Čega se bojite najviše? Svaku noć, evo vidite tu odmah preko Like, to je pucanje, stari narod, djeca, to većinom po vani spava, to malo ko u kući spava. Tako da je to uznemirenost i sve. To ne mora značiti da će to nešto biti, ali mi svi se bojimo pucnja. Znate što znači pucnja? I tako da smo uplašeni, moguće smo imali mi prolaz i prvo, ali se bojimo hapšenja, bojimo se svega provociranja i svega toga. Ne od ovoga naroda, ovdje opet ponavljam, jer ovo je ovdje narod hrvatski stvarno da na jednoj zavidnoj točki je. Što ćete vi učiniti? Hoćete vi ostati ovdje? Ja ću ostati do zadnjeg dok ne bude moga. Ako bude snošljiv život, ja nemam kud. Mene ne mora odavde otjerati niko, jedino mrtva, što rekao. Ne možem ja napustiti ovaj kraj. Meni ovdje, što rekao, Zavičaj, ovdje sam rođen. Ovo je moja isto zemlja i volim je istoka i nema Hrvata koji može bolje voliti ovu zemlju od mene. Well, unfortunately, what happened during this unfortunate war, unfortunately will leave some traces in the minds of people. But I would imagine that it will be possible in the more or less distant future to overcome these feelings, because after all, you share the same language, and with some effort in understanding one another, it should be possible to live in a better situation than there is at present. Sad je ovdje bila misija Europske zajednice. O čemu se radilo i vaš komentar svega toga? Radilo se o iseljenju jednog dijela srpskog stanovništva koji imaju zahtjeve da se privremeno, pod navodnicima, isele iz mjesnih zajednica Lipovo polje i Krš i Mlakva. Što vi o svemu tome mislite? Pa mislim da su shvatili ljudi da nema interesa nikuda. Ima nekolicina koji imaju odvojenost od familija i tako, a ovi drugi s koji su mislili da odlaze iz tih mjesta, iz te naše Like, ne vide drugu mogućnost boljeg života nego ova Lika i ja mislim da su u pravu.
Bijeda i siromaštvo odjeci su rata i u ovim krajevima. U ovom dućanu u Lipovom polju police su doslovno ispražnjene, jer je trgovačko poduzeće, opskrbljivač ove trgovine, pred stečajem. Zato mještani Lipovog polja dolaze u dućan u Gornji Kosinj, gdje je opskrba nešto bolja. Inače, vrlo su česti posjetitelji ovih krajeva službe Crvenog križa i Caritasa, koje se trude i donekle uspijevaju svojim radom pomoći žiteljima kosinjskih sela, te im tako umanjuju nevolju. U Donji su Kosinj stigli paketi odjeće i obuće Gospićkog Crvenog križa, a seoska je trgovina bila mjesto gdje su seljani pokušali iz te pošiljke pronaći nešto za sebe. Samo ti idi malo. Iski biti to sve kravo. Ovo ti pašće. Nastava je počela 10. veljače 1992. godine i to je početak školske godine, a razlog tome što nismo počeli kao i ostale škole je najviše u tome što škola niti jedna nema sklonište za učenike, a znate da i avioni i ovuda i ovim područjem Kosinja su znali prolaziti, a drugo je što učenici ovdje nisu imali prevoza do sada, a putuju i do 15 km pješice u jednom smjeru. Pa sad kad smo organizirali i nakon ovog primirja od 15. siječnja, autobusi su se počeli voziti normalno, djecu prevoze i odlučili smo se, krizni štab općine Gospić, da počnemo sa nastavom. Nas u kolektivu ima 18, i ima i srpske, nisam ih brojila, i hrvatske nacionalnosti. Stvarno, mi smo se sastajali i prije nastave, nije se uopće se nositi kao i prije rata. Mi se tako lijepo slažemo, nikakvih niti međusobno nema incidenata u nikom pogledu. Normalno se pripremamo za nastavu, razgovaramo, to doživljavamo jedno. Imamo jako puno posla, mi smo u zaostatku, treba cijelu godinu završiti, više smo zaokupljeni poslom nego politikom. Ovaj most, koji je srušen tijekom najžešćih borbi, samo je 1,5 km do 2 udaljen od linije fronte prema Novom Ličkom Osijeku. Vrlo je brzo napravljena skela preko rijeke,
pa se barem dio prometa ovuda i dalje odvija, što pridonosi boljoj komunikaciji sela oko Gospića, pa tako i Kosinja s tim gradom. Fronta u blizini mosta jedna je od brojnih područja u ovom dijelu Ličkog ratišta gdje se bore pripadnici Hrvatske vojske iz Kosinja. Drago Žagar Paga iz Gornje Kosinja svaka 2 do 3 dana dolazi na zborno mjesto u središte sela, odakle vojnici ovog kraja odlaze na nedaleke frontove. On je kao i mnogi njegovi prijatelji došao iz grada, privremeno napustivši posao kako bi sudjelovao u obrani svoga kraja. Ta je veljača bila njihov 5. ili 6. mjesec života u vojničkim čizmama i odlazaka na obrambene položaje. Ovo je grupa jedna tu mještana koji normalno odlaze na položaj redovno. Vraćaju se normalno i obavljaju svoje dužnosti što moraju. Iz kojih su oni ovdje sela? Oni su ovdje iz Gornjeg Kosinja, iz Kosinjskog Bakovca i svi su zajedno u jednom sklopu, to jest u mom bodu. Kako je u gardi? Koliko se već dugo? Ispričali nam malo kako je sve to krenulo? Pa jedno 6 mjeseci, tako nešto. Dobro je, nije loš. Nema straha uopće. Kako to? Kako je straha, od čega? Inače radimo u Zagrebu, a ovamo sam došao da branim svoje selo i tako, kao svi. Ja sam prije rata radio izuzetno zanimljivo u, kako ga Srbi zovu, u Teslingradu, jel? Našem Ličkom Osijeku, Novom, u tvornici Marko Orešković. Tamo sam radio 5 godina. Radili smo na isto vojnom odjelu jednom koji je radio, proizvodio saštišimena stuku i tako. Šta vam kažu vaši u kući? A veli, malo čuvajte se kao svi, malo se boje i tako. Doma ostavljam staru mamu, bolesnu. I nezgodno mi je, teško mi je, samo zbog njih. A ovako kao se tiče hrabrosti moje, to je sve u redu. Pričate li sa gardom šta? Pa kako ne, razgovaramo normalno. Ovdje policija dolazi i garda, svaki dan imaš tu 10 gardista. I Riječana, i Kosinjana, i Perušićana, svi dolaze i sa puškama, i bez pušaka neko nosi pištolje, a nigda ne znam što ko misli. Ima kakvih problema ovdje sa Srbima, ovdje iz okolnih sela? S njima stvarno nema problema. Dobri su, zaista su dobri. Nismo ni imali problema nikakvih. Jer stvarno su ljudi. To treba poštivati. Mi smo bili fair prema njima i oni prema nama. I bit će dobro ako tako i ostane. Trebalo bi tom istom narodu dokazati, ali najprije bi oni sami trebali vidjeti ko je kuda vodio, znate. Jer ne može se kriviti hrvatske vlasti. Hrvatske su vlasti na svojim granicama i one imaju puna prava i to ne može niko osporiti. Niti Srbija, ni ne znam ni ja ko drugi.
Još se jedan dan bliži kraju. U Smiraj ljudi se zatvaraju u kuće. S mrakom stiže i pokoj pucanju što zazvoni u noći u kojoj samo još psi lavežom pokušavaju otjerati noćne prikaze. Samo bi teška nužda mogla nekog izvući iz kuće nakon što dolinu obavije tama. Nikada nije simbolika dana i noći, svjetla i tame, bila toliko prisutna u životu ljudi kao u proteklih godinu dana. Tišinu noći katkad razbije jeka pucnjeve s fronte. Tek će novi dan i jutarnji zvukovi povratiti odlučnost ljudi da istraju sve do dana kada će konačno zavladati mir. Ovdje nije bilo nikada svađe, nego sa strane dođe svađa među nas. Mi smo braća, pred Bogom svi, koji god smo živi. I tu ne znamo svađe, ne znamo mražnje, ne znamo ništa, zato je Kosinj miran i ostaje miran, ako ga mi pravimo mirnog.